2 decilitra mlake vode, 3 velike žlice bilo kojeg ulja, najbolje ekstra djevičansko maslinovo ulje, 1 mala žličica jabučnog octa. On će spriječiti, to jest usporiti sušenje ruba pice kasnije u pečenju i daje specifičnu rahlost tijestu. 370 grama pšeničnog brašna, po mogućnosti tip 00, najbolje je zaista upravo za picu. Pola paketića suhog kvasa, odnosno ukupno 3,5 grama. 8 grama soli, dodajte polovicu brašna, pa opet polovicu preostalog brašna, i na kraju dodajte preostalo brašno. Podignite, to jest odvojite tijesto od posude uz pomoć kuhače kako pokazujem, kako bi preklapanjem lakše umjesili tijesto. Ostavite pola sata pokriveno na sobnoj temperaturi. Dobro promijesite par minuta. Bacite tijesto u stol, to jest u podlogu, kako bi potaknuli gluten. Malo biljnog ulja. Spremite u hladnjak barem pola sata do 45 minuta prije pripreme pice. Može stajati i dulje, čak i nekoliko sati, dapače. Za to vrijeme napravite ostalo. 250 grama šampinjona, mogu smeđi ili bijeli, svejedno je. Peći u tavi bez ulja ono vrijeme koje je potrebno da se reducira sva tekućina koju će gljive pustiti. U pitanju je sigurno 5-6 minuta. Sjeckana rajčica 200 grama, prstohvat soli, 5 grama šećera, papar, velika žlica ekstra djevičanskog maslinovog ulja, sušeni oregano ili bosljak ako imate. Papir za pečenje, talijanska kuhana šunka, edamer, mozzarella, masline. Premažite rub s malo hladne vode. Na taj način ćete također spriječiti isušivanje ruba. S prstom ćete imati bolji osjećaj nego sa kistom, kako ne bi malo vode otišlo i unutar pice. Ostavite da pizza stoji vani na sobnoj temperaturi samo ono vrijeme koje je potrebno da se pećnica ugrije na maksimalnu temperaturu s uključenim gornjim i donjim grijačima. Moja pećnica može postići valjda 270 stupnjeva, to je maksimum, vaša ako može više tim bolje. Staviti na niži položaj pećnice i peći oko 7 do 8 minuta ili kraće ako vaša pećnica može postići veću temperaturu.
Rub premažite s malo ulja, posipajte s malo sušenog origana i pizza capricciosa je spremna za posluživanje. Najbolje uz umak koji sam napravio od 200 g kiselog vrhnja, 50 g majoneze, malo sušenog kopra, protisnutog češnja češnjaka i malo papra. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka i postupak popraćen fotografijama te razne preporuke za slične recepte i razne vrste pizza koje sam do sada pripremao.